U jednom od šatora u izbjegličkim kampovima u Alepu nalazi se i 6-godišnja Hatidža koja je izgubila roditelje, braću i ostale članove porodice u ratu u Siriji. U napadima sirijskog režima Bašara al-Asada na civile, mala Hatidža je izgubila cijelu porodicu i sada se sa tetkama i dajđama nalazi u izbjegličkom kampu u blizini granice sa Turskom. Ekipa agencije Anadolia je posjetila izbjegličke kampove u blizini graničnog prelaza Es Selame u Siriji, gdje su se uvjerili u tužne i skoro nevjerovatne ljudske drame s kojima se tamošnji ljudi suočavaju. Tako se u tim kampovima nalazi oko 14.000 Sirijaca, među kojima žene čine većinu, koji se sve više suočavaju i sa oštrim i neizdrživim hladnoćama. U jednom od šatora u izbjegličkom kampu u Halepu nalazi se i 6-godišnja Hatidža, koja je u ratu izgubila roditelje, braću i sve ostale članove svoje porodice. Hatidža je nakon velike tragedije koju je doživjela, a koja još nije ni svjesna, sa rođacima stigla u izbjeglički kamp. Njeni rođaci kažu kako je Hatidža vrlo mirna i umiljata djevojčica koju svi vole i dozivaju u izbjegličkom kampu, a ona svima pomaže šta god zatreba. Njen dajđa Ebu Mustafa priča kako su pobjegli od Asadovih granata jer nisu mogli više podnijeti život gdje su svaki dan očekivali da budu ubijeni.